razlogom autora Ivana Šimića. Kao što ste vidjeli na pozivnici, organizator ovoga je HDZ Osječko-baranjske županije, točnije Akademska zajednica Ante Starčević, koji je predsjednik ovdje profesor dr. znanosti Srećko Tomas. Molim vas da ga pljeskom pozdravite. Sam je ovdje i član predsjedništva HDZ-a i predsjednik županijskog odbora HDZ-a Osječko-baranjske županije gospodin Ivan Anušić. Nama je ovdje i poznati novinar i publicist gospodin Tihomir Dujmović. I naravno i sam autor gospodin Ivan Šimić. Za početak bi zamolila gospodina Ivana Anušića da nam se obrati sa par riječi. Hvala, evo, dobro večer svima. Hvala vam svima što ste došli. Što ste došli evo, da čujemo iz prve ruke od gospodina Šimića, autora knjige Hercegovac s razlogom, par riječi zbog čega i kako je ova knjiga nastala. Svi znamo da smo mi u Hrvatskoj po svim poljima i po svim i ukriženi, iskriženi, ima nas svuda, i Zagoraca, i Hercegovaca, i Dalmatinaca, selili smo se jer su nas ratovi i prošlost nas je nosila svuda od Dalmacije, Zagorja, Like do ovdje do Slavonije, a najviše nas je na neki način ovdje u Slavoniji završilo, pa evo i ovaj broj vas koji ste večeras došli poslušati gospodina Šimića je dokaz tome. Ja sam izuzetno zahvalan gospodinu Tomasu koji je organizirao ovo ispred Akademske zajednice Ante Starčević. Zahvalan sam gospodinu Dujmoviću koji je već treći put, čini mi se, ovdje kod nas u Osijeku i predstavljao je svoje knjige, evo sada je došao kao gost. I naravno pozdravljam gospodina Šimića koji je došao ovdje u Osijek i predstaviti svoju knjigu koju je ujedno i autor. Hvala vam još jednom što ste došli i evo želim vam da se lijepo osjećate, prvenstveno gospodinu Šimiću. Hvala lijepo. Sada ćemo prigodno poslušati i ulomak iz kolumne napisane 17.2.2010. pod nazivom Slavonija. Ja sam u Slavoniji bio 10-ak, najviše 15 puta. I gotovo uvijek su povodi bili vjenčanja i pogrebi. Toliko je gore tog našeg hercegovačkog svijeta da ćete teško pronaći neku obitelj koja ondje nema svoje bližnje. Od Broda i Andrijevaca, preko Đakova i Kopanice, sjeverno do Osijeka i Čepina ili istočno do Vukovara i Borova naselja. I dalje, i šire, i gušće od toga. I u Tomašancima, i u otoku kraj Vinkovaca, i u Vinkovcima samim, i u Vrpolju, i u Nuštru, i u Iloku, i u Babinoj Gredi, i u Đakovačkoj Satnici. Tamo sam jednom, ja zamislite, igrao veliki nogomet, veteranski naravno, izdržavši bez većih problema čak 7 minuta na terenu. I ne znam gdje sve po ravnoj Slavoniji ne. Bez drskoga pretjerivanja kojem sam ponekad sklon, i to baš kad se o ljubavi i emocijama radi, za sebe bih ja komotno mogao reći da mi je Slavonija posebno draga, da joj rado u pohode idem. Ako izuzmemo činjenicu da ćete u slavonskim svatovima još ponekad čuti Juru i Bobana, koji su s repertoara hercegovačkih svatovskih bendova iščezli prije 10 godina, danas ćete teško razaznati jeste li u nekom svadbenom salonu u Đakovačkom predgrađu ili u Širokom Brijegu, recimo, jednako obilje i pretjerivanje, nezaobilazno pijanstvo i kič, premalo pjevanja, previše bučne glazbe i plesa. Da kojim slučajem imam makar i skrivene političke ambicije, vjerojatno bih se nakon višekratnog svatovanja po Slavoniji preznajavao od muke i straha da me kamera možda uhvatila s inkriminirajućim stihovima na usnama. Kad si Hercegovac nikad ne znaš je li te negdje i nekad u životu bilo ponijelo. Za razliku od svatova, pogrebi Hercegovaca u Slavoniji kao da su nekako tužniji od naših ovdje. Naročito ako se radi o prvoj doseljeničkoj generaciji. Ljudima koji su se u Hercegovini rodili, koji su i umrli, a da im se gaće nisu osušile, kako bi ih domoroci znali podbadati, ciljajući na to da su u Slavoniju stigli bez ičega, preplivavajući Savu. Prošli tjedan nazočio sam u Vukovaru pokopu jednog takvog čovjeka. Nekoliko je razloga zbog kojih sam skupa s još trojicom susjeda potegnuo u Vukovar. Na prvom mjestu iz poštovanja prema obitelji pokojnikove supruge, zatim zato što sam pokojnoga Slobodana Barišića iz Drinovaca, Grudskih Drinovaca, i osobno poznavao, ali i zato što je Slobodan imao tipičnu hrvatsku južnjačku mučeničku sudbinu. Odrastanje u brojnoj hercegovačkoj obitelji, odlazak u Slavoniju u potrazi za poslom, radnička borba za pristojan život u novom kraju, vukovarska ratna tragedija, kalvarija zarobljeništva u Srbiji, prognanički život po raznim kampovima i hotelima, povratak u Vukovar i prerana smrt. I konačno na pogreb sam otišao i zato što je bilo krajnje vrijeme da posjetim memorijalno vojno groblje u Vukovaru.
Na vukovarskom vojnom groblju prosječnog čovjeka, nekog arhetipskog običnog Hrvata, stvarno moraju spopasti svi oni uzvišeni osjećaji koji je kroz život ikada iskusio. I ponos, i tuga, i domoljublje, i prkos, i bogoljublje, i sućut. Uz mnoštvo drugih teško je na nadgrobnim spomenicima ne zamijetiti i veliki broj hercegovačkih prezimena. Ratovi i ovakva mjesta, zatim mjesta masovnih pogibija, vrlo su često odigravala ključnu ulogu u samom formiranju i nepovratnom integriranju mnogih nacija, čak i onih najvećih. Jedna od misli koje su mi prostrujile kroz glavu bila i ova. Ima li te međunarodne zajednice, ima li te rijeke ili planine, te granice, na posljedku ima li te hrvatske vlade koja može razdvojiti ovaj narod, čiji su grobovi tako izmješani? I kakva je to pravda i pravo uopće kojima se želi potrgati prirodne veze i izazvati podjele? Zar je normalno i zar je moguće raspolutiti narod koji je tako često u zadnjih 100 godina ginuo na istoj strani i za iste ciljeve? Evo sada bih pozvala profesora doktora znanosti Srećka Tomasa, predsjednika Akademske zajednice, da nam se obrati sa par riječi. Hvala lijepo. Poštovane gospođe i gospodo, prije svega želim vas pozdraviti u ime Akademske zajednice Ante Starčević, Županije Osječko-baranjske i pozdravljam vas u ime svih njenih članova kojih sada ima preko 100. A ako nekome nije jasno šta je to Akademska zajednica Ante Starčević, onda samo par riječi da je to zajednica koja se osniva u okviru HDZ-a, a članovi njeni mogu biti članovi HDZ-a, ali isto tako i oni koji nisu članovi HDZ-a ako ispune pristupnicu i ako imaju akademski stupanj obrazovanja. Prema tome, svi oni koji žele postati članovi Akademske zajednice Ante Starčević dobro su došli. A sada da prijeđemo na našeg Hercegovca s razlogom. Došao nam je s razlogom. Vi ćete se vjerojatno pitati, pa ima li toga da Hercegovac dođe bez razloga? Vjerojatno ćete odgovoriti da nema, jel? Pa evo, mnogi Hercegovci, kao što smo čuli i u ovoj kolumni, su dolazili u Slavoniju s razlogom, ali ovaj put je Ivan došao sa napisanom knjigom koju je nazvao Hercegovac s razlogom i da je ovdje nama prezentira i stoga smo mu jako zahvalni, ali zaboravio sam najprije da se zahvalim, pa zato se sad ispričavam, momu predsjedniku, dakle gospodinu Ivanu Anišiću, predsjedniku Osječko-baranjskog HDZ-a i članu predsjedništva HDZ-a na razini Hrvatske, što je omogućio da ova prezentacija knjige predstavljanje se održi ovdje u hotelu Osijek i što je omogućio da njegovi suradnici pomognu oko ove organizacije. Vjerujte, oko organizacije jedne ovakve manifestacije uvijek ima dosta posla i zato, Ivane, hvala najljepša tebi i svim tvojim suradnicima. Što se tiče dolaska Hercegovaca i drugih Hrvata iz Bosne i Hercegovine u Slavoniju s razlogom, da podsjetim samo na neke povijesne dolaske. Pa evo, jedan prezimenjak od našega Ivana, Antun Branko Šimić, poznati znameniti hrvatski pjesnik, prije nešto više od 100 godina došao je u Vinkovce u gimnaziju gdje je položio 1914. godine, dakle u svibnju pred Prvi svjetski rat, 4. razred gimnazije. Za one koji možda se pitaju šta je to, to je bila, dakle, ta niža gimnazija, to bi danas bio 8. razred, a onda je nastavio 5. razred gimnazije u Vinkovcima i tu je počeo, dakle, objavljivati svoje pjesme koje je počeo pisati, da i to spomenemo, u Franjevačkom samostanu na Širokom brijegu, gdje je upisao tu nižu gimnaziju nakon što je položio, odnosno završio pučku osnovnu školu u rodnim Drinovcima. Evo, izgleda opet spominjemo Drinovce, pa moramo. I, dakle, nakon toga, značajno je spomenuti, i to vrlo značajno, pojavu
fra Didaka Buntića, znamenitog Franjevca, koji je u vrijeme Prvog svjetskog rata od 1916. do 1918. organizirao doseljenje oko 17.000 djece iz Hercegovine, jer je u vrijeme rata vladala glad u Hercegovini i mnoga djeca su počela umirati. I fra Didak Buntić je preseljenjem te djece u Slavoniju i Srijem omogućio toj djeci da nastave živjeti. A Slavonija, ravna Slavonija i Srijem, širokog srca su ih rado prihvatili i primili i zato su im Hercegovci uvijek zahvalni. Druge dolaske Hrvata iz Hercegovine, ali i iz Bosne u Slavoniju i cijelu Republiku Hrvatsku, kao i njihove odlaske u druge krajeve svijeta, kroz povijest Šimić dotiče u više od ukupno 74 kolumne koje se nalaze u ovoj knjizi. I ovu jednu kolumnu, odnosno samo ulomak, pročitala je kolegica Matea, pa ste čuli o čemu se radi. A da je našem autoru ove knjige Slavonija u srcu svjedoči još jedna kolumna koju je naslovio Vinom i glazbom u prebrisavanje granica. Opet se radi o putovanju u Slavoniju, ali za Vincešku, i onda je krenuo sa svojim društvom od Kutjeva pa našim vinskim cestama sve do Iloka. I bilo je tu, dakle, i jela, i pića, i pjesme, i svega skupa što u Slavoniji ima. Povratili su se prema Hercegovini nazad preko Bosanskog Šamca i njemu je tu pala na pamet misao: kada budemo podebljavali Posavinu, bosanski će Šamac prvi biti na redu. Inače, prva je kolumna u ovoj knjizi pod naslovom Da Željka Komšića nema, trebalo bi ga izmisliti. Ja kad sam pročitao ovaj naslov, malo sam se začudio. Jedan Hercegovac, još Gruđanin, pa da da takav naslov. Ja sam očekivao da će biti naslov Željko Komšiću sram te bilo, ili Željko Komšiću izdajicu. A on naslovljava da Željka Komšića nema, trebalo bi ga izmisliti. A evo njegovog zaključka, pa ćete shvatiti zašto. Željko Komšić nije jadan ni slutio da će valjda i zadnji hrvatski naivac nakon njegove pobjede progledati i vidjeti da je car ili sultan gol. Sada kada su sve maske konačno pale, lakše ćemo i jasnije moći postaviti svoje zahtjeve i tražiti razumijevanje za njih na svim stranama. To je zaključak Ivana Šimića, no ja nisam baš siguran da su i do danas svi hrvatski naivci shvatili o čemu se radi u Bosni i Hercegovini, a pogotovo ne oni zlonamjerni, jer oni su zlonamjerni, oni su možda shvatili, ali žele biti zlonamjerni. U kolumni Bošnjački entitet, koju je napisao 2007. godine, Šimić iznosi podatak da je u tjedniku BiH Dani naišao na pomalo iznenađujući rezultat jedne ankete među Bošnjacima, gdje je se 12% Bošnjaka izjasnilo da bi troentitetska Bosna i Hercegovina s nacionalnim bošnjačkim entitetom bila najbolje rješenje i za Bošnjake. To, ali ne samo to, ponukalo ga je da zaključi da Bošnjacima, jednako kao i Hrvatima i Srbima, treba vlastiti entitet, jer je upravo to jamstvo ostvarivanja kolektivnih prava svakoga od njih i u svom i, pod navodnicima, u tuđem entitetu. Još jedna kolumna iz koje bi želio nešto reći, dakle, nemojte se bojati, neću o svih 74 kolumne govoriti, samo o nekima. Dakle, naziva se Američki san i Europska noćna mora moga pradjeda. To je kolumna koja paradigmatski opisuje sudbinu brojnih Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Naime, njegov pradjed je 1907. godine krenuo u Ameriku, što bi se reklo trbuhom za kruhom, ali iz nekih razloga koje ni sam Ivan nije uspio saznat, nisu mu dopustili da se useli u Sjedinjene Američke Države i vratio se i 1910. godine se oženio
i dobio je sina kojem je nadio ime Ivan, a to je Ivanov djed i on je dobio po njemu ime. Dobio je Matiju, sestru tog Ivana i brata još jednog Abrama, 914. i to nakon što je otišao u rat na strani Austro-Ugarske i pogiba negdje u Galiciji, a Ivanova prabaka Marićuša, sad mi Hercegovci znamo šta to znači, znači da je djevojački Marić, pa je nazivamo Marićuša, jel tako Ivane? Se preudala, ali 3 djece je zadržala obitelj od njenog pokojnog muža. Od Abrama brata, dakle njegov brata od njegovog djeda Ivana, unuk Davor je poginio u Domovinskom ratu. Tetka mu Matija se nakon odrastanja sa svojim djedom i bakom udala u susjedno selo za Grgu 34. godine, dobila 4 djece, ali se početkom 45. godine njenog muža Grgu odveli i ubili četnici koji su mjesec ili 2 prije toga preubečeni u partizane. 3 Matijinih siročića životni put je odveo u Sarajevo i 1992. godine srpska vojska odvela i ubila njenog sina Franu i unukova Grbicu. I tetka mu Matija umrla je nakon svih tih tragedija 1995. godine. Ovakvih sudbina u Hercegovini je, vjerujte, mnogo. Zatim, jedna kolumna naslovljena naravno o Tuđmanu i Franji Tuđmanu, da se točno zna o kojem Tuđmanu se radi. Kolumna je nastala nakon gledanja BBC-ovog dokumentarnog filma povodom 10. obljetnice njegove smrti i Šimić na osebujan način komentira viđeni dokumentarac, ali i nedavnu i svakodnevnu zbilju nakon Tuđmanove smrti. Uvjerenja je da je u Daytonu od Tuđmana iznuđeno odustajanje od troentitetske Bosne i Hercegovine i zaključuje Šimić da je preduvjet za funkcionalnu i prosperitetnu BiH potpuno jednak status svih 3 konstitutivnih naroda, Hrvatima dokazano ostvariv jedino kroz Hrvatsku federalnu jedinicu, s čime se nije teško složiti, drugim riječima, slažem se s tom Ivanovom konstatacijom. Piše Šimić i o, recimo, Miljenku Jergoviću i njegovom pisanju i društveno-političkim stavovima u kolumni nasloven Jergović i ja, magarci u Rim, magarci iz Rima. I kaže da je upoznao Jergovića 1993. godine kad je bio novinar na Radio Brodama, pa je organizirao jednu tribinu na kojoj je sudjelovao Jergović i profesor Letica. A nakon toga, kad su bili na večeri, on se žestoko suprotstavio Jergovićevim stavovima. I onda je opet 2010. godine došao do nekih tekstova ili knjiga Jergovića i vidio je da on i dalje zadržava takve stavove, ali i Šimić svoje. Pa kaže, a danas, 2010. godine ga, međutim, zato je Jergovićeve stavove, ta njegova ista stvar, do duše samo naoko ista, a u stvarnosti disfunkcionalna, a prije je rekao da onda 1993. godine nije mogao reći da ga ta njegova stvar ne boli, a ovo što kaže disfunkcionalno, to ja nisam rekao, to je on napisao u knjizi, ali ja mu ne vjerujem, budući da je 10 godina mlađi od mene. Kaže, i to disfunkcionalna, kaže, skoro kao država što obuhvaća prekrasne zavičaje Hercegovine i Bosne, doista savršeno boli. Dakle, više ga nije briga za to. Hrvati u BiH često su bili u prilici, a to ni danas nije iščezlo, da zavape kao što je činio vladika Danilo u Njegoševom gorskom vijencu. Vražja sila otvud oklopila, da je iđe brata u svijetu, da požali kada bi pomogao. U poznatom članku pod naslovom Krunoslav Stjepan Draganović prilikom 60. godišnjice njegova života, napisano u Rimu, objavljeno u Hrvatskoj reviji 1964. godine,
kojeg je o znamenitom svećeniku, domoljubu i intelektualcu iz vrh bosanske nadbiskupije napisao isto takav svećenik i domoljub i intelektualac dr. Don Ivan Tomas, svećenik Mostarsko-duvanske biskupije, slučajno rođen također u Drinovcima. Između ostalo kaže: Draganovićeva je duhovna veličina u tome što tragično ne shvaća ispade spomenutih rijetkih, veoma rijetkih crkvenjaka koji obavljaju komunistički posao, bilo pod komunistima, bilo eventualno u slobodnom svijetu. Draganović ih sažaljuje i nada se da oni prije ili kasnije da će uvidjeti svoju zabludu i požaliti svoje ispade. On i ne pomišlja da se na njih potuži. Poput orla iz pjesme Josipa Eugena Tomića, ranjena sura ptica na litici očekuje posljednje časove i tuži se. Što nas strijeli, koja me ranila, vidim pero iz bratova krila. Veliko i borbeno Draganovićevo srce ne obazire se na sitne zasjede još sitnijeg svijeta, nego smišlja kako će i što će poduzimati za crkvu i Hrvatsku. Kraj citata. Pročitao si ovu Šimićevu knjigu, prenoseći svoj stav, u kojoj on prenosi svoj stav koji korespondira sa razmišljanjem većine Hrvata iz Hercegovine, ali iz Bosne, oni zauzimaju nepokolebljiv stav o neodrživosti Dejtonskog ustava za BiH i neophodnost ustrajnosti na trećoj federalnoj jedinici s hrvatskom većinom, koja bi bila garant za ostvarivanje nacionalnih prava svih Hrvata u BiH. On razmišlja samo o tome kako to ostvariti, unatoč tome što prema Hrvatima u BiH često dolaze, ako ne otrovne, a ono zlonamjerne strelice kritika i napada od njihove subraće iz Hrvatske. Da se slično ponaša i većina Hrvata iz BiH, imali smo prilike vidjeti nedavno u drugom krugu predsjedničkih izbora, kada je veliki broj Hrvata, recimo u Mostaru, ostao uporno čekati da obavi svoju obvezu državljana Republike Hrvatske, to jest da glasuje, premda su već saznali da je naša nova predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović pobjedila i mi u Hrvatskoj smo već slavili, ali oni su ostali uporno čekati da daju svoj glas. Najupečatljiviji je bio jedan stariji Hercegovac kojeg je novinar pitao koliko dugo čekate. I umjesto očekivane salve žučljivih i napadačkih riječi na sve one koji mu nisu omogućili normalno glasovanje, već su njega i brojne druge stavili u diskriminirajući položaj hrvatskih državljana drugog reda, jer su morali čekati u redu da najprije dobiju suglasnost da mogu glasovati, pa tek onda čekati u redu da odglasuju, i u očekivanju takvih žučljivih riječi, a taj stameni stari Hercegovac kaže: sinko moj, ja ovo čekam 15 godina. Hvala lijepo. Nakon što Mateja pročita ulomak iz sljedeće kolumne, ja ću malo samo neke obraznice. Kolumna se zove, odnosno ulomak iz kolumne Kako sam pokušao spasiti papu. Kad sam prije nekoliko godina bio u privatnoj posjeti Rimu i Vatikanu, sada vam to mogu otkriti, prema dogovoru izbjegavao sam novinare. L'Osservatore Romano donio je tek kratku vijest o tome kako je Sveti Otac primio značajnog pripadnika hrvatske zajednice u Bosni i Hercegovini, ne navodeći detalje naših razgovora. Ovako sročena vijest zapravo je i trebala prikriti prave razloge moga iznenadnog dolaska. Državnom tajniku, kardinalu Tarcisiju Bertoneu, koji je na mjesto ministra vanjskih poslova bio došao sa čela Kongregacije za doktrinu vjere samo koji mjesec ranije, pa se očito ovdje i nije odmah najbolje snašao, u kasnijim sam kontaktima naravno spočitnuo što je hrvatski konstitutivni narod u toj šturoj vijesti, jer on ju je također prema dogovoru dao objaviti i nazvao zajednicom.
Ma, moji su to nešto zabrljali, pravdao se neuvjerljivo velečasni Bertone za jednog našeg susreta u 4 oka. Neće se ponoviti, sve meni sada jasno, i taj Avnoj, i Zavno BiH i sve to. A pravi razlog nije bio ni vjerski, ni politički, kako biste očekivali. Radilo se o misterioznom pojavljivanju privatnih i strogo povjerljivih dokumenata Svetoga Oca u javnosti. Jasno vam je odmah zašto sam baš sada odlučio izaći u javnost barem nekim pojedinostima o mojoj historijskoj misiji spašavanja ugleda Vatikana i njegove svetosti. Tko je mene preporučio Svetom Ocu i kako je došlo do toga da on više drži do mojih informatičkih vještina nego ja sam, ostaće vječna tajna. Što ne treba nikoga čuditi jer u ovom gradu, u Rimu, sve je nekako mirisalo na tajnost i vječnost. Nismo ja i Sveti Otac razgovarali samo o vatikanskim krticama i njihovu otkrivanju, razumije se, ali posvetili smo tom pitanju najviše vremena. Jednako intrigantne bile su i druge teme našeg dvosatnog susreta, poput političke situacije u Bosni i Hercegovini primjerice. Možda bismo se tim drugim temama posvetili još i više da smo tada znali ono što danas znamo o, recimo, onom skandaloznom ostavljanju Bosne u amanet. Osobito bih time zabrinut bio ja, čija se i kuća i sve imanje što sam ga naslijedio od oca i djeda nalazi na kmetskom selištu i kojega bi neki poduzetni potomak onog našeg pega Teskeređića iz Travnika sutra mogao na ulicu istjerati. Niti sam papi, niti ću vama, jer ovo nije tekst s opuštajućom putopisnom svrhom, već zapis o sastanku s možda ozbiljnim međunarodno-pravnim posljedicama, nabrajati sve crkve u i izvan zidina koje sam prethodnih dana bio obišao. Spomenuo sam uzgred, zamislite slučajnosti, samo jednu važnu, dapače ključnu iz današnje perspektive, upravo za temu nasljeđivanja Bosne, baziliku Santa Maria in Aračeli, u kojoj je pokopana posljednja bosanska kraljica Katarina Kosača-Kotromanić. Paolo, ostavit ćeš nas sada nasamo, zamolio. Vjerojatno i ne sluteći ništa, Benedikt XVI svoga sobara, nakon što nam je ovaj poslužio piće, pa se nastavio muvati okolo. Evo samo da ovo pokupim. Pokušao je opravdati svoje predugo zadržavanje crno-manjasti službenik odjeven u Armani odijelo. Pogađate već, taj Paolo što nas je poslužio, taj nedvojbeno bliski papin povjerenik, bio je to baš taj Paolo Gabriele, čovjek koji je izdavao najpovjerljivije vatikanske tajne i kojemu eno sada sude zbog toga. Da se nastavio vrtjeti oko nas samo još pola sata, onako kako je bio počeo, sve nešto kao radeći, cijeli bi današnji skandal sa curenjem informacija, taj famozni Vatilix, bio još pikantniji. Ali srećom nije, poslušno je izašao. Ivane, prijatelju dragi, što ćemo s tom tvojom Bosnom? Zabrinuto je papa za podjenu naš razgovor. I Hercegovinom, Sveti Oče, mislite Bosnom i Hercegovinom, ponizno sam intervenirao. Nama je mrsko kad se skraćuje. Dobro, podrazumijeva se, vi Gruđani uvijek neku pravdu ganjate. Nasmijao se papa i pogledao me prijekorno, očinski. Nego kad smo već kod Grude i Hercegovine, jeste li napokon riješili onaj svoj spor sa biskupom? Evo, ja neću o tom sporu sa biskupom, ali da vam otkrijem jednu novost, ekskluzivnu informaciju za sve vas. Naime, već duže vremena mi molimo Ivana Šimića da napravimo predstavljanje ove njegove knjige o Osijeku i on stalno kaže pa čekajte, pa nemojte još, pa sačekajte. I nama neobično da jedan autor odgađa, zapravo očekivali smo da čim prije se to napravi, on stalno odgađa. I neki dan ja shvatim zašto je tome tako. U nedjelju, dakle, Papa Franjo na svom angelusu objavi da dolazi 6. lipnja u Sarajevo. I sad vidite vi šta je naš Ivan učinio. Otišao je kod Pape Benedikta XVI. I učinio je da čovjek, pod navodnicima, dragovoljno se povuče. Učinio je da dođe ovaj Papa Franjo, a kako je uspio ga nagovoriti da dođe u Sarajevo, to će vam on otkriti. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Tomasu. Pozvala bih sada gospodina Dujmovića da nam se obrati s nekoliko riječi. Poštovani, dobar večer. Drago mi je da sam u Osijeku i drago mi je da sam na promociji ove vrijedne knjige u organizaciji Akademske zajednice. Ja sad trčim zadnjih mjeseci širom Hrvatske i moram priznati da u nekoliko mjesta
zajednica uistinu sjajno funkcionira, ali rekao bih ponajbolje ovdje. Pogledao sam prilike što se radilo i kako se radilo i uistinu sve pohvale u tom kontekstu. Knjiga Hercegovac s razlogom ima odličan podnaslov, ima sjajan naslov, podnaslov je još bolji, knjiga za one koji Hercegovinu i Hercegovce vole, a još više za one koji ih ne vole. Knjiga je naime poučna i zapravo pedagoška za sve one koji traže argumente jer nisu vodili bilješke o tome zašto su u pravu, i za one druge koji ne znaju o čemu se radi, a traže ukoričenu istinu zbir činjenica i raznih informacija. Ako postoji neki problem s ovom knjigom, onda je to jedini problem što se nije pojavila ranije, zato jer stereotip o Hercegovini i Hercegovcima traje već desetljećima, odnosno točnije ravno 22-3 godine. I eto, šteta da se nije, ranije knjiga je raritetna i vrlo malo je tiskovina s ovom temom i na ovaj način. Ima nešto knjiga na tu temu, ali one su pisane jednim tonom koji nije pitak, da tako kažem. Ova knjiga, osim što je informativna, ima jedan sjajan, kako bih rekao, lahorasti ritam, čitljiva je, pamtljiva je, a pritom ništa manje nije rečeno nego li u nekom ukoričenom vojnički ustrojenom izdanju. Knjiga po meni ima tri važne stvari, evo te tri važne stvari bih istaknuo. Uz jedan predgovor tim triju stvarima, meni je silno žao, ali to se vjerojatno da ispraviti, da autor ne piše u nekim takozvanim mainstream hrvatskim medijima i zbog talenta i zbog ritma rečenice, da tako kažem, a naravno ja osobno možda ponajviše zbog ideološkog klopa koji mi je silno blizak i silno argumentiran. I nadam se da će se ta stvar ispraviti, ako ne ranije, onda ove jeseni kako teče politička godina, da tako kažem. Knjiga najprije razbija niz predrasuda o Hercegovcima i meni je silno drago da se baš u tom kontekstu pojavila. Osim što razbija niz tih predrasuda, to mi se čini neka možda najvažnija poruka, ona razbija i niz predrasuda o današnjoj Bosni i Hercegovini, o današnjem ustroju Bosne i Hercegovine i o krivnji pod navodnicima, a i bez navodnika, za ovakvu situaciju u BiH. Ne bih htio držati geopolitičko predavanje, ali svi znamo povijest Bosne i Hercegovine, raniju, davniju, stariju povijest drugih zemalja i pamet je naučila evropske narode i Europu da državu koja funkcionira kao BiH ustroji poput Švicarske i tad ona i funkcionira kao Švicarska. Svaka druga rješenja su nestabilna, loša, ja se bojim da je to nestabilno rješenje namjerno ostavljeno baš zato da bi bilo nestabilno. I zbog toga taj vapaj da se preuredi BiH, odnosno da se ispravi barem neka elementarna nepravda o kojoj govori ova knjiga, djeluje mi krajnje logično, točno, a potkrepljena je sa uistinu nekoliko stotina stranica teksta koji u konačnici možda ponajviše govori o tome, zato jer je nepravda u tom kontekstu nepravda koja izbija iz svakog događaja, iz svakog konteksta i svake relacije. Iz te nepravde se onda i širi predrasuda zapravo i o Hercegovcima i o Hercegovini. To mi se čini da je prva važna stvar koju treba istaknuti. Druga stvar koja se tiče samog autora je činjenica da ova knjiga pokazuje ne samo njegov novinarski talent, nego i književni talent i mislim da je to, mi smo mala zemlja, mala nacija sa malo talentiranih ljudi i onoliko talentirani koliko ih se pojavi, mislim da bi ih trebalo držati uistinu kao malo vode na dlanu. Gospodin Šimić se upravo pokazuje kao jedan od takvih i ja se nadam da će i izdavači i njegova upornost i Hrvatska kao takva prepoznati u tu relaciju. Naravno, on ima jedan problem, taj problem je meni možda najprezentniji, a to je problem ideološkog političkog sklopa, da piše kao Miljenko Jergović, mi bi vjerojatno u Njujorku imali promociju ove knjige i da razmišlja kao Miljenko Jergović, ali to je neka druga stvar, šalim se, ali uistinu je tako. U današnjoj Hrvatskoj, odnosno u Hrvatskoj tako kako je još više u BiH, ta istinoljubivost iz hrvatske perspektive
nažalost pokazuje se kao mana. Mislim da njegov talent i njegovo znanje će i njegova upornost nadvladati tu muku za koju isto tako vjerujem da je privremena i da nije trajna. I napokon ono što mi je u knjizi emocionalno najvažnije i najsnažnije, da tako kažem, je jedna emocija koja je fascinantna iz nekoliko razloga. Emocija prema Hrvatskoj, emocija prema hrvatstvu. Hrvatska je, hvala dragom Bogu, nažalost u krvavom ratu stvorena, nastala i trajaće ako Bog da tisućljećima. Hrvati u BiH koji su platili veliki, težak i krvavi ceh u tom ratu, broj poginulih Hrvata u BiH, blizak je broj poginulih Hrvata u Hrvatskoj, obzirom na populaciju BiH, taj broj je zapravo procentualno višestruko veći. Unatoč svemu tome, unatoč činjenici da je u Daytonu, a nekoliko kolumni govori o tome, Herceg Bosna nestala, ukinuta i faktički zabranjena. Ono što je fascinantno u ovoj knjizi, ali ne samo u ovoj knjizi, kad god prolazite Hercegovinu ili razgovarate sa Hercegovcima, fascinantno je da kod njih nećete pronaći niti jedan znak, neću reći ne samo mržnje, animoziteta ili prestanka emocije prema Hrvatskoj kao državi, prema Franji Tuđmanu kao aktoru Daytonskog sporazuma i jednog razumijevanja situacije koja je gotovo majčinska, nadilazi sve one relacije koje su se stvarno na terenu događale. Povijest je razne situacije u Hrvatskoj ispisivala, razni vladari su komade hrvatske zemlje koji su bili u sastavu Hrvatske otpisivali, prepisivali i zbog toga zaradili trajnu omrazu i trajni animozitet. Hrvati u BiH, ponajprije Hercegovci, nisu nikada zamjerili Franji Tuđmanu, pa niti Hrvatskoj činjenicu da su izgubili ono minimalno što su tražili, a to je entitet Herceg Bosne, i fascinantno je, knjiga o tome govori, knjiga, taj duh, te emocije, tog razumijevanja prolazi kroz tu knjigu, to je, kako bih rekao, sociološki raritetna stvar, ne tiče se samo ove knjige. Zašto je tome tako? Oni razumiju da naprosto i eksplicitno jedna kolumna o tome govori. Franjo Tuđman jednostavno nije bio u situaciji izboriti se za ono što je sam i osobno htio i zašto se sam borio unatoč svim neprijateljima i unatoč svim prijateljima pod navodnicima. Oni razumiju, to je fascinantno, oni uistinu razumiju da se više i dalje nije moglo i njihova ljubav prema Hrvatskoj nije manja i ovi redovi koje smo vidjeli još ujutro u Mostaru i ne samo u Mostaru, i bilo bi ih na 126 biračkih mjesta da nije voljom Zorana Milanovića i ostatka ekipe ukinut taj broj biračkih mjesta. U to malo biračkih mjesta vidjeli ste ih već ujutro i vidjeli ste zapravo tu emociju i tu ljubav koja je trajala cijeli dan, metaforički kao cijeli život. Na toj emociji, neću sad govoriti o tome, to vjerojatno i vi znate, o hercegovačkim žrtvama u ovom ratu u Hrvatskoj, o dragovoljcima njihovima širom Hrvatske i o grobovima koji su plod toga. Neću govoriti o tome, govorim o ovoj knjizi, zahvalan sam im i na toj emociji i na njihove žrtvi, kao što sam zahvalan i autoru na ovoj knjizi. Hvala vam. Hvala gospodinu Dujmoviću. Sada ćemo poslušati ulomak iz kolumne pod nazivom Vjerovali ili ne, Hercegovac, a neradnik. U sve rjeđim i sve kraćim predasima između dva napada skribomanskog ludila, koje mi je konačno dijagnosticirano zadnjih mjeseci, ovih dana pokušavam biti od koristi u obitelji i na radnom mjestu. To doduše jest u neskladu sa široko rasprostranjenom predodžbom o meni kao neradniku, predodžbi koju godinama ja sam hranim i potičem, ali napokon trebalo bi od nečega živjeti. Od silna nastojanja da sebe prikažem kao nepopravljivu ljenčinu, na kraju sam i sam zaboravio što je bio moj izvorni motiv. Pobuna protiv evolucijske teorije prema kojoj je rad stvorio čovjeka, ismijavanje samo reklamirajuće radišnosti koju hoteći je prikazati kao jedini i vrhunaravni kriterij, uglavnom promoviraju oni bez talenta. Uporno nastojanje da se predstavim kao neshvaćena umjetnička duša kojoj onda, razumije se, nije primjereno baviti se prizemnim stvarima.
Jel da tata, mi smo za kvizove, sublimirao je prilično ravnodušno moj najstariji sin. Tatino dijete, reći ćete neposredno nakon što smo nas dvojica lani zajedničkim poljodjelskim naporima upropastili ljetinu. Ili moje iskreno priznanje vlastite nesavršenosti, neko katarzično suočavanje s istinom, što bi rekli moralisti. Ili je pak posrijedi, dopustit ćemo i to radi psihološke cjelovitosti sagledavanja moga antiradoholičarskog stava, obično proračunato uvjerenje kako je to taj melankolično bojemski profil baš ono što žene vole. Sa mnom nikad ne znate na čemu ste, pa vam je bolje razmotriti sve mogućnosti. Uzimajući u obzir da i širu hrvatsku javnost za cijelo kopka pitanje kako je uopće moguće da ja, koji dolazim iz kraja Milana Bandića, tog svojevrsnog hrvatskog Alije Sirotanovića, mogu toliko prezirati rad, to pitanje traži posvećen analitički pristup. Za precizan odgovor, za kojim jasno vam je i zašto vapi ovaj narod, bit će potrebno salonska spekulativna nagađanja upotpuniti nekim sveobuhvatnim empirijskim zahvaćanjem u moj lik i djelo. Sad ćemo poslušati nešto o našem piscu. Ivan Šimić rođen je 1964. godine u Dragičini pored Gruda. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Grudama, a u Splitu je 1989. diplomirao na FESB-u. Po povratku u svoje mjesto, kratko vrijeme radio je u srednjoj školi. Pred sami rat sa skupinom prijatelja pokrenuo je lokalnu radijsku postaju. Nekako u isto vrijeme u mjesečniku Hrvatska Gruda objavljeni su i njegovi pisani rani radovi. Nijedan od ova dva kratka izleta u novinarstvo, enciklopedije i leksikoni iz nekog razloga nisu zabilježili. Poslije rata, pa sve do danas, vodi malu privatnu informatičku tvrtku u Grudama. Oženjen je i ima 4 djece. Ja bih ga sada pozvala da nam sam predstavi nešto malo o svojoj knjizi. Hvala Mateja na uvjerenom čitanju predstavljanja moga lika i djela. Čim sam ti povjerovala, a ja sam to i htio da je to baš tako, nadam se da su i ostali. Hvala vam što ste došli večeras ovdje na predstavljanje knjige, evo kao što je i Srećko i Tihomir rekao, ovo je pokazatelj da se vjerojatno radi i o tom da nas Hercegovaca ima u svim krajevima i Hrvatske i svijeta, nažalost. Evo, drago mi je što ćemo večeras podijeliti razgovore o ovoj knjizi, o ovoj važnoj temi, barem se to tako meni čini. Jedino mi nije drago što je ovdje moj kolega s faksa, Slavko Rupčić, ovdje profesor sada na Elektrotehničkom fakultetu, ovdje u vas u Osijeku, jer on otprilike zna sve te moje sposobnosti i manjkavosti, i da je Papa njega pitao, sigurno me nikad ne bi pozvao da mu pomognem te 2007. godine. Evo, rečeno je i Srećko i Tihomir su prekrasno govorili o knjizi, vjerojatno i zato što smo danas naravno bili na ručku prije toga, pa sam ja se potrudio im objasniti da bi bio red da me pohvale večeras ovdje pred vama. Ali evo ja ću još par riječi. To je i čini mi se negdje i rečeno na kraju knjige, da je zapravo neka poticaj meni za početak pisanja i objavljivanja bio taj razvoj te političke situacije kod nas u Bosni i Hercegovini, i nažalost to ovdje u Hrvatskoj nije, u hrvatskoj javnosti možda do kraja bilo niti poznato, i trebalo je progovoriti i galamiti o toj temi, i negdje u to vrijeme, negdje od 2006. godine kad je taj Željko Komšić prvi put izabran za takozvanog hrvatskog člana predsjedništva, krenula je i ta nekakva kampanja na različitim stranima, uglavnom ne u ovim takozvanim mainstream medijima, nego po internetskim portalima, i Bogu hvala da se taj medij pojavio kao prostor na kojem se moglo otvoreno i bez kontrole političkih krugova koji uvijek i o toj stvari, pa i s desne i s lijeve strane znaju
znaju kalkulirati, tako da je, evo, čini mi se to na neki način rodilo plodom i evo u zadnjih godinu, 2 dana, ne govorim samo sada o izborima našima koji su se nas dogodili u Bosni i Hercegovini, nego uopće o atmosferi i odnosu prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini koja se bitno promijenila. Mi još uvijek nismo postigli neke svoje krajnje političke ciljeve, ali kažem, nekakva atmosfera, i to je poznato onima koji to i površnije prate, od tih stavova u međunarodnoj zajednici, u kriznoj skupini, ne znam ni ja, pa nekih deklaracija u Europskom parlamentu, i čini mi se da se stvari počnu pomicati s mrtve točke. Nama je naravno važno, i to je razlog zbog kojeg sam ja bio posebno sretan što je knjiga bila dostupna i u Republici Hrvatskoj, jer smo svjesni u potpunosti da bez borbe na više frontova, da tako to kažem, za te naše ideje, za te naše zahtjeve, ne možemo uspjeti. Dakle, mi imamo i tu našu unutarnju borbu i političku sa partnerima u Bosni i Hercegovini, sa Srbima i Bošnjacima, ali jednako tako nam je važno, dakle, i ta podrška u Hrvatskoj, općoj nekoj političkoj javnosti i naravno u međunarodnoj zajednici. Ne budemo li napravili pomake bitne na svakom od tih planova, teško na kraju možemo doći do nekog optimalnog rješenja. U ovoj knjizi većina kolumni zapravo su političke analize, tog našega problema i nekih drugih tema i hrvatskih, i gotovo neko će reći da se obsesivno ja bavim time, ali sama činjenica da ja dolje živim, i da želim dolje ostati i da želim napraviti i tu državu i taj politički sustav takvim da ima smisla i svoju djecu dolje zadržati, nadam se da opravdava tu moju, evo, obsesiju bavljenja samom tom temom. Osim, naravno, političkih tekstova, evo, i Mateja je večeras pročitala i neke druge tekstove koje su fikcijski tekstovi, koje su neke moje intervencije u kojima zapravo najčešće nastojim ironizirati neke političke ideje, pri čemu vrlo često i u mnogim kolumnama koristim tu nekakvu tehniku autoironije, za koju mi se često čini da je najpogodnija, da je pomoću nje najlakše odaslati neke poruke i narugati se različitim političkim ili nekim drugim devijacijama. I općenito mi se to, valjda nisam ja sam smislio, nego sam čuo od nekoga da je protiv nepravde i protiv zla se najbolje boriti tako da ga ismijavate. I evo, to je nekakva ideja vodilja koja me u tim mojim intervencijskim nekim tekstovima vodila. Osim, evo, i tih tekstova na kraju, evo, ima jako puno putopisa, neki iz Slavonije, i bolje da neke Mateja nije niti pročitala, nadam se da ćete vi to napraviti ovdje javno, da ih preskakala neke riječi i tako dalje. I na kraju, evo, što mi je posebno drago, to je Srećko spomenuo, ima jedna ta obiteljska priča, ja je volim spomenuti jer je tako tipična hrvatska i hercegovačka priča o stradavanju u mojoj obitelji, dakle, širo je kroz 20. stoljeće, u 4 generacije, da ne ponavljam sad te detalje, ali evo, spominjem tu priču, vraćam se na nju samo zato što ja sam, evo, i nakon ovoga teksta i ove kolumne objavljene sada i u knjizi, nastavio ta istraživanja po arhivima ruskim, američkim, bečkim i tako dalje, dakle, pokušavam složiti taj mozaik i čini mi se da meni intimno bi bilo drago do kraja posložiti tu sudbinu i pradjedovu i u Prvom svjetskom ratu, a i kasnije te tetke Matije i njeno stradavanje, dakle, kroz sve te naše ratove, i to, ako Bog da, evo, jednog dana će valjda završiti u nekakvoj knjizi. I nadam se da će me Srećko zvat da je opet ovdje predstavimo u Osijeku.
Na kraju, evo da ne dužimo, zahvaljujem što ste došli poslušati priču o ovoj knjizi, moju priču, ali ima, evo, to će biti moje završne riječi, koje neću večeras iskoristiti prvi put, a ponovit ću i baš zato što su mi se nebrojeno puta pokazale korisnima. Moj kolega Slavko možda i ne zna tog Srđana Šalu, našeg kolegu sa prve godine, on je došao, ti si Slavko došao čini se malo kasnije na neku višu godinu. Imali smo mi jednog kolegu, Srđana Šalu, zvao se čovjek Srđan Šale s Pelješca, koji je na našim predavanjima iz fizike 1 kod starog legendarnog profesora Geme, ovako mi bio je prepun amfiteatar, onda bi Gemo to nama tumačio, to trenje, ne znam i šta sve već, nemamo mi došli seljačići, pojma nemamo, ne kužimo uopće šta on to priča, onda bi Srđan Šale gore u tom našem kružoku, nas 10-ak, bi rekao vrati pare, znaš, kao da smo na cirkuskoj predstavi za koju smo uredno platili karte. Evo, to je moja poruka za kraj. Dakle, ovdje su te moje knjige, neki su možda već čitali, neki će čitati, ali bez obzira slagali se vi s mojim stavovima, sviđalo vam se to ili ne sviđalo, ne vraćamo pare.